in terena. U čemu je još Janica bolja od mene osim u skijanju? U multitaskingu. Puno sam isto koji tijekim. Brzo li se govori djevojačko prezime svoje supruge? Arnars Dotir. Tko bolje svira gitaru, ti ili Slaven Bilić? A čuj. Ne znam, nisam ga nikad čuo kako svira. Sportski kolega kojeg ne podnosim je... Ma ja sve dobro podnosim. Nekak mi zanosi u desno, a? Zašto se žene više pale na bordere nego na skijaše? Ko je to rekao, je? Omiljena psovka mi je... Najskuplja stvar koju sam ukrao. Ha! Strip. Koji dio tijela najmanje operem pri tuširanju? Pa ne znam, vjerojatno... Ne znam. Kosu, valjda. Ne znam. Sjetio sam se. Najseksi Hrvat. Čekaj, zakaj ne promijeniti to ime? Pa to morate, za muške treba to pitati najseksi Hrvatica. Najseksi Hrvatica. Da. A za ženske pitate koja je najseksi Hrvatica. Stvari koje voliš. Antena.